Drugo, citirat ću glavnog tajnika NATO-a koji prije nekoliko dana imao potrebu posebno naglasiti da je rat počeo 2014. a ne prošle godine. To je rekao Stoltenberg. Ja sam 2014. bio premijer, gledao sam sve to sa vrlo izoštrenom optikom i slažem se potpuno s njim. Mene ovdje, inače, ali posebno danas, na ovom mjestu, ovaj dan, puno više zanimaju potrebe Hrvatske vojske. To je moj posao i moja, neko bih rekao, poslanja. Ja to tako ne vidim, vidim kao dužnost. To je to. Pa mogu nešto o tome reći. Koje su zato sam najme... Hrvatske vojske, što ste detektirali, dakle, evo, ako nećemo 365 i to znate. I o tome smo sve govorili. Što se promijenilo? Sada bih dodao, ništa se nije promijenilo, ali ništa se nije promijenilo u potrebama. Ništa se nije promijenilo ni u njihovoj realizaciji. Dakle, zajednički nazivnik je jedno veliko, mutno, ono, masno, ništa. Ništa. Ovdje sam danas spomenuo i potrebu pomoći u stambenom zbrinjavanju hrvatskim vojnicima. Gledajte, ja sam sad baš provjeravao, negdje u jesen 2020. taman je bio otišao Krstičevića, došao je ovaj Baksuz, ja sam potpisao suglasnost, mišljenje na plan vlade za stambeno zbrinjavanje. Ništa od toga. To je bilo prije 2 godine. To je problem u vojsci. To je problem za ljude koji putuju, koji su slabo plaćeni, koji nam se osipaju. Dakle, ovaj Baksuz je to stavio u ladicu. Ali se sjetite. Što ste potpisali, što ste točno tražili? Ako postoji plan stambenog zbrinjavanja, onda sigurno nije da se vojnike izbaci iz stanova, nego da im se pomogne da uđu u neke stanove i da ih koriste, ali tako? Dakle, to nije plan deložacije, nego je plan stambenog zbrinjavanja. Išta. 2 godine, nažalost, ništa. Je li zadovoljavate odgovor? To je odgovor. Možete pogledati, taj plan je objavljen na Narodnim novinama. Koliko ljudi se radi od vojnika? Ma koliko god da se radi, radi se o tisućama vojnika, mogućnosti nisu takve. Zašto vam to govorim? Zbog toga što je to problem i zbog toga što se ovaj Baksuz sjetio zbrinut sebe umeđu vremena. Naravno, on se uredno, kao i svaki mali lopov, misleći da radi ispravno, obratio povjerenstvo za sprečavanje sukoba interesa. On bi u stvari otkupio one Stanu Gundulića, ovaj, koji si je lijepo namjestio sa plišanim medekima, to je to. Ali za vojsku ništa. Da, to su javni dokumenti. To su potrebe Hrvatske vojske. A o streljivu neću ni govoriti. O onom ozbiljnom streljivu, ne o medicima. Mislim, svako je ozbiljno, ali ovo je ozbiljno zato što ga se teško nabavlja, a sad nikako. 2 godine na to upozoravam i onda slušam komentare nekakvog Grlića Radmana kao da ja govorim o tome da je sad požar u njegovoj klaonici pasa i mačaka. Ja o tome ne mogu govoriti jer ne znam. Ne. Tako i on ne može govoriti o stvarima koje nema pojma. Govori ih samo zato da se... da bi mogao podilaziti svom gazi. Tužno, stvarno, stvarno loše. Već koliko vremena je ova postrojba, čiji zadatak je među ostalim, ili ajde, prije svega zaštita vrhovnog zapovjednika, ne treba to uzimati preozbiljno, ali simbolički nešto znači, bez zapovjednika. Dakle, pukovnik koji solidno radi svoj posao, ne mogu reći koji je tu već 100 godina, je zatečen na mjestu zamjenika nakon što je Baksuz potjerao Huljski u mirovinu brigadira Burčula, pa se onda Burčul tužio na upravnom sudu, pa je on donio jednu odluku, drugu, to je nebitno, to za mene nije upravni predmet. To je naprosto pitanje stava i vođenja sustava. I nekakvog elementarnog povjerenja i ljudskosti i poštovanja prema vojnicima. Dakle, mi imamo situaciju u zadnjih više od godinu dana, da ja povremeno potpišem neka imenovanja. Šta to znači? To znači da su mi došla na stol nakon što je ministar dao svoju suglasnost. Uvijek to ide tako. Gospođo Peza, nije da insistiram da slušate, ali važna je stvar. Imam jako pitanje, dakle, okay. Samo mi slušam. Ne, dakle, nije da vas prozivam, nego jako je važna stvar. Dakle, 99% imenovanja su ovim lancem. Predlagatelj je uvijek načelnik glavnog stožera. To je bazna točka. Ministar daje suglasnost, predsjednik imenuje. Dakle, jeste li se kad pitali kako je moguće da sam neke ljude imenovao? Recimo, načelnik obavještene uprave u glavnom stožeru, još jednu osobu. Kako je to moguće? A da niz mjesta i dalje stoji nepopunjeno. Nisam ih imenovao, zato što mi nisu došle na stol. A nisu mi došle na stol ne zato što načelnik nije predložio, Boga mjest.
nego zato što ovaj Baksuz to drži u ladici i kao pravi HDZ-ov gauleiter, umjesto da ga stave na traktor i vrate tamo odakle je dobalavio, to drži u ladici i nada se da ću povremeno pristati na neko imenovanje koje njemu odgovara. Za to će dati suglasnost. Ali za cijeli niz imenovanja i prijedloga načelnika glavnog stožera koji je zakonski predlagatelj, a ja zakonski i ustavni imenovatelj, to stoji u ladici i to ide na konsultacije valjda u Spačvansku šumu. Užite o čemu se radi. Ako to nije pohlepalo povod kroz zlouporabu, ja ne znam što jest. Ali na to upozoravam, jer tome će doći kraj. Morat ću ja nešto poduzeti ili se početi ponašati na sličan način, da biste me to pitali. Užite, da biste me to pitali, užasno je važno, dakle to je nepošteno, neljudski, destruktivno prema sustavu, sebično. Ali frajer se sjetio tražiti mišljenje povjerenstva da bi taj stan koji se sredio kao ministar imovine, gdje je isključivo radio štetu državi i drpao, sad otkupio naravno ne po pune cijeni. Sad si je namjestio situacija, dakle sad je sam sebi servirao, sam je sebi podvalio loptu. Ja ću se i šta je, kakva je to vrsta ljudi, šta je to?